Studijsko putovanje u zemlju vina traje od 18. do 22. kolovoza, a u njemu sudjeluje 15 osoba iz Norveške, Nizozemske, Mađarske, Srbije, Rumunjske i Hrvatske. Prva dva dana proveli su u mađarskom Vilanju, poznatom po crnim vinima, a danas su obišli hrvatski dio Baranje, poznat po bijelim sortama. Rekli mi da su vina malo drugačijih stila, ali jednake razine kvalitete, a iskustvo je malo drugačije. Znači, ono bi mogli reći da je više jedna, neću reći urbanija, ali ta vrsta gurme iskustva, a ovdje smo malo više u dijelu ruralnog turizma, ali opet jedne vrlo kompleksne i visoke razine. Tako da lijepo se međusobno spajamo u iskustvo koje zovemo zemlja vina. Zemlja vina dio je većeg projekta Vinski turizam bez granica, vrijednosti 400.000 eura, a čiji je nositelj Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu. Partneri su Turistička zajednica Osječko-baranjske županije i neprofitna tvrtka vinara iz mađarskog Vilanja. Ono što mi kao stručno tijelo Ministarstva poljoprivrede, zapravo mi smo kroz brojne aktivnosti sudjelujemo u radu vinskog sektora, ali evo i kroz ovaj projekt mi se želimo aktivno uključiti i u pozicioniranje vina kao zanimljivog turističkog proizvoda u Hrvatskoj. Ovakav vid ruralnog turizma najveći je zamah dobio u posljednjih godinu i pol dana, jer zbog trenutačne situacije u svijetu sve više turista odabire upoznati svoju zemlju i zemlje u najbližem susjedstvu. To je trend trenutno kako mi radimo s tim američkim tržištem. Onda u principu smo već dobili inpute kako pronaći i obavezno naći neke nove destinacije, neke nove trendove, neke nove stvari koje nisu više samo Jadran. A ova priča sa vinima i sa Baranjom, koja je spojena Hrvatska i Mađarska, je senzacionalna. Zaista, to može sad već biti ozbiljno putovanje u zemlju vina. A putovanje kroz zemlju vina sudionike će sutra odvesti prema Erdutu, zatim u Kopački rit, te na kraju i na kušanje delicija od crne svinje. Prema reakcijama okupljenih, jasno je da se ovakav zajednički turistički proizvod Hrvatske Baranje, Erduta i Mađarskog Vilanja itekako može prodati domaćim, ali i stranim turistima kao višednevni izlet kroz enogastro ponudu ovog dijela Europe.